A sada vijesti iz kulture. Naš uvaženi književnik Nikola Oljača je dobitnik Nobelove nagrade za književnost u 2045. godini. U oštroj konkurenciji Nikola je osvojio nagradu za roman Grad na reci. Nikola Oljača je rođen u Prijedoru 5.2.2003. godine. Od ranog djetinjstva pokazao je talenat za pisanje. Samo se vi smijte. Jednom ćete pričati kako ste poznavali Nobelovca.